Dobar dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Poduzetnička zona Ambarine u Gradištu prostire se na površini od 54 hektara. 30% zone prodano je. Neki gospodarstvenici rade u punom zamahu, a neki pak tek kreću. Jedna od takovih tvrtki je Eldo Drvo iz Zagreba u vlasništvu talijanskog kapitala. Riječ je o pogonu za obradu drveta u kojem bi u konačnici trebalo raditi 30 djelatnika. Ovaj projekt od velikog je značaja za općinu. Ovi dana smo mi objavili poziv, da tako kažem, u općini, da se jave ljudi koji su zainteresirani raditi u toj novoj firmi. Evo, to govori kolika je zapravo nezaposlenost. 60 ljudi se javilo. Zapošljavanje je bilo povod i današnjeg prosvjeda kojega je organizirala koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara, i to ispred tvornice umjetnih gnojiva Adriatika Dunav d.o.o. u Vukovaru, a čime se htjelo upozoriti na lošu politiku zapošljavanja u gradu na Dunavu. Grad Vukovar uvelike je potpomogao otvorenje ove tvornice oprostivši polovicu doprinosa. U njoj su trećina zaposlenih Vukovarci, što prosvjednici smatraju nedovoljnim. Međutim, pravnog uporišta za nezapošljavanje isključivo Vukovaraca u ovoj privatnoj tvornici nema. Želimo vas podsjetiti da je ova tvornica izgrađena u Vukovaru, a da je u njoj od 60 zaposlenih samo 25 Vukovaraca. Sami znate da je u Vukovarsko-srijemskoj županiji velika nezaposlenost i mi ne možemo praviti diskriminaciju i zapošljavati samo iz Vukovara. Ipak je to Vukovarsko-srijemska županija, isto tako iz Vukovara ima radnika koji rade i u Osijeku, i u Vinkovcima, i u Zagrebu. Znači, šta bi svi napravili kada bi samo zapošljavali radnike iz tog mjesta? Najtopliji dani u godini trenutno su iza nas, no ako je vjerovati najavama meteorologa, na pomolu je još jedno razdoblje nesnosnih vrućina. S vrućinama dolaze nam i opasnosti od požara. Na području Republike Hrvatske dnevno se dogodi 30 požara. Svakih 8 dana jedna osoba u njima pogine, a svaki treći dan jedna osoba bude u požaru ozlijeđena. Na području Vukovarsko-srijemske županije lani je zabilježeno 88 požara, od kojih je 63 bilo na građevinama, 16 na prometnim sredstvima i 9 na otvorenom prostoru. U njima, na sreću, nije bilo poginulih osoba, a 4 osobe su ozlijeđene. No, postoje i sankcije. Novčanom kaznom od 15 do 150 tisuća kuna se može kazniti, znači, fizička osoba koja namjerno izazove požar. Dok ako je taj požar izazvan, znači, iz nehaja, onda je kazna od 2 do 15 tisuća kuna. Sport. U pripremnom tjednu za domaću utakmicu protiv Zagreba, koja će u okviru trećeg kola prve Hrvatske nogometne lige biti odigrana u subotu na travnjaku stadiona Gradski vrt, nogometaši Osijeka i njihovo stručno vodstvo imaju itekakvog razloga za optimizam. Nakon startnog domaćeg remija protiv Rijeke, bijeloplavi su prošle subote u Puli domaću Istru 1-9-6-1 pobijedili s minimalnih 1-0 za maksimalna 3 boda. Trener Vlado Bilić zadovoljan je učinkom svojih nogometaša, koji su, dakle, u uvodna dva prvenstvena kola osvojili 4 boda. Pa u konačnici sa osvojenim bodovima sam zadovoljan. Možda bi bilo logičnije da smo 3 osvojili protiv Rijeke doma, ali u konačnici to je tako svejedno. Bitno je da momčad dobro trči, da se bori za dres koji nosi. Nadam se da će to u jednoj konačnici donijeti i još bolje rezultate. I još o vremenu. Vruće, ali umjereno oblačno bilo je danas s temperaturom od 28 celzijevih stupnjeva. Noćas se očekuje na oblačenje s kišom i grmljavinom, a sutra bi u kopnenom području trebalo biti promjenjivo oblačno, mjestimice s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Potkraj dana sa zapada dolazi djelomično razvedravanje. Jutarnja temperatura od 15 do 20, najviša dnevna između 26 i 29 celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.